Dinamo Zagreb uskoro bi mogao dobiti svoj novi dom. Riječ je o stadionu u Krajčevićevoj koji će Dinamu poslužiti kao rezervni stadion dok se Maksimirski stadion u potpunosti sruši i iznova izgradi. Mnogi građani grada Zagreba ostali su iznenađeni vidjevši bagere pokraj starog i dotrajalog stadiona u Krajčevićevoj. Uskoro su se počele širiti glasine da je napokon krenula rekonstrukcija popularne Kranče, što je istina. Prije desetak dana krenulo je pripremanje terena za potpunu rekonstrukciju stadiona u Krančevićevoj. Bageri uglavnom ruše stare zgrade i prostorije oko tribina, čime pripremaju i ravnaju teren za proširenje stadiona koji će uistinu izgledati prekrasno. Očekuje se da rekonstrukcija stadiona u Krančevićevoj krene u siječnju 2025. godine, radovi bi trebali trajati 15 do 18 mjeseci, a prema zadnjim procjenama projektanata, trebali bi koštati više od 30 milijuna eura, rekao je prije nekoliko mjeseci gradonačelnik Tomislav Tomašević. Prema posljednjim informacijama, gradnja stadiona trebala bi se financirati isključivo iz gradskog proračuna, obzirom da je riječ o gradskom stadionu koji nema komercijalni potencijal. Ipak, radit će se o stadionu koji će zadovoljavati one najstrože UEFA-ine kategorije, pa je zaočekivati i kakvu takvu financijsku pomoć od čelnih ljudi krovne Europske nogometne organizacije. Stadion u Kranči koristit će i nacionalna vrsta Hrvatske, a primarni domaćin na ovom stadionu trebao bi biti zagrebački Dinamo dok se ne izgradi novi Maksimir, koji bi trebao biti izgrađen do 2028. godine. Nova Kranča koja bi trebala biti dovršena do jeseni 2026. godine, imati će kapacitet od 12.000 sjedećih mjesta, dok bi novi stadion na Maksimiru trebao imati kapacitet do 30.000 mjesta. Stadion će biti potpuno natkriven, u engleskom stilu, odnosno s tribinama spuštenim do samog travnjaka, čime će konture novog zdanja u Krančevićevoj ulici poprimiti obilježja modernih europskih stadiona. Gradit će ga Sirah, ista tvrtka koja je gradila i Opus Arenu u Osijeku. Sve u svemu, u Zagrebu se napokon krenulo raditi, a vi se pretplatite na naš kanal na kojemu ćemo pratiti sve aktualnosti vezane za nogometne stadione u regiji, ali i šire.